Ja sam Matea Kučko i najmlađa sam postolarka u Hrvatskoj i radim u salonu cipela Zlatka. Ovim poslom sam se odlučila baviti pa spontano zapravo. Išla sam u školu primijenjene umjetnosti smjer arhitektura. Ovdje sam došla tako što sam uvijek poslije škole, pošto mi je tu bilo blizu radnje, uvijek sam poslije škole dolazila ovdje i čekala sam zapravo mamu da završi sa poslom, da bi išli doma, da ne moram ići s tramvajem. I zapravo tu sam gledala kako dečki rade i to mi se svidjelo. Inače sam jako komunikativna i kreativna osoba, pa mi je to nekako zapravo i leglo. I zapravo sve te 4 godine srednje škole sam dolazila ovdje i nakon škole sam pomagala ocu raditi. I eto, tu se je rodila ljubav prema izradi cipela i to vam je to u principu.